Braćo i sestre, prijatelji, gosti, sve vas srdačno pozdravljam, pridružujem se i do sad izrečenim pozdravima, ugodno se osjećajmo i kako nam pjesma kaže, otvorimo vrata svog srca, zove nas naš spas. Kad govorimo o Božjoj riječi i uspoređujemo sa ovim vidljivim, govorimo o nevidljivom, je li nam lako dokučiti to nevidljivo? U uvodnim mislima koje je sestra Natalija iznijela, govorila je o rodovima duha. I ako smo pozorno slušali, mogli smo vidjeti da tjelesne misli jačaju tjelesnog čovjeka, a duhovne misli jačaju duhovnu čovjeka. I ovdje je jako bitno da se fokusiramo upravo na taj duhovni aspekt čovjeka i da hranimo dušu, tko smo mi na kraju krajeva. Kaže Božja riječ da smo mi žive duše. Kako se živa duša može hraniti? Kako možemo dušu nahraniti? Najviše mislima. Samo ako nas vodi Sveti Duh, moći ćemo se nahraniti i moći ćemo biti i imati u fokusu ovo nevidljivo. Jedan od rodova duha, kad čitamo u Galačanima, 5. poglavlju, jako dobro poznate rodove tijela i rodove duha, ali sad ćemo se više fokusirati na rodove duha. Prvi, ima ih 9, prvi je ljubav. Jako je bitna, Bog sam za sebe kaže da je ljubav. I mi možemo vidjeti da je ljubav jedna sila koja sve održava. Ona je jednostavno takva. I da je se jako teško toj sili oduprijeti. Ovdje smo u pouci naglasili da upravo poslušnost Bogu vodi u dobre odnose s Bogom i jednih s drugima. Neposlušnost je dovela da smo podijeljeni, da smo u sukobu i s Bogom i jedni s drugima. Jako je bitno biti fokusiran na ono što nam duh govori. Kad kažemo da je bitno, jer i sada ja govorim, često ćemo puta biti u zamci da slušate mene, kaže apostol Pavao, evo to ću pročitati, da se on hvali svojim slabostima. Pa bi se upravo i ja jednom svojom, ne, imam ih mnogo, ali jednom svojom slabosti pohvalio. Preključe smo išli na jedan teren i trebali smo odraditi jedan posao. I sad nestalo je goriva. Ja idem na benzinsku da natočim u auto gorivo i umjesto dizela natočim benzin. Nisam bio svjestan, nekih 40 litara. I kad sam već počeo voziti, počeo mi se malo auto gasiti, ne znam šta je, još nisam svjestan toga. I dolazim na parking, parkiram i kasnije sam trebao još krenuti da idem dalje. Jedva mi upalio, nikad nije, inače na zub pali. Još ne razumijem što je. I onda otišao sam po materijal, uzeo materijal i sad razmišljam što bi moglo biti. Vraćam si film gdje sam bio, što sam radio i onda sjetim se da sam točio gorivo i uzmem račun da vidim što sam natočio i je super euro. I zovem ovog prijatelja mehaničara da mi pomogne oko toga jer da ne bi imao veći problem. I on mi kaže nemoj vozit radi te pumpe koja bi mogla stradati, koja je jako skupa, još jednog mehaničara zovem i još jednog i svi isto mi kažu. I morao sam ostati, znači, i imao sam veliki problem. Radnici me čekaju s materijalom, nema materijala, nema mene i problem je ne možete voziti auto. Zovete šlep službu i tako dalje, i tako dalje. Hoću reći da dan prije sam točio u auto benzin i kako čovjek funkcionira, nije da se ja opravdavam, inače nema opravdanja. Čovjek je grešan, bi se uvijek opravdao.
i mehanički sam vjerovatno posegao tamo gdje je euro super. Ali kad bi bilo samo to slabost moja, bilo bi dobro, imamo ih puno, ja ih imam i vjerujem da ih svi imamo. Ljubav povezana sa vječnim Bogom, kakva može biti nego vječna? Upravo zato što je povezana s Bogom i gdje ju možemo naći? Gdje naša duša može naći tu ljubav? Čitamo u Jeremiji 31. poglavlje u 3. retku. Gdje je Jeremija našao tu ljubav? Kaže, Gospodin mi se odavno ukazao, rekavši, jest ljubavlju vječnom ljubim te, stoga sam te dobrohotnošću privlačio. Vječna ljubav je i nas privukla ovdje, privukla je i učenike i privlači i dalje cijeli svijet. Kad gledamo ovdje Jeremiji, da mu se Gospodin Isus ukazao, vidimo jednog nevidljivog Isusa, koji još nije ni došao na svijet. Da li se ukazivao i učenicima kao nevidljivi? Otići ćemo u Luku, prije nego što je potpuno otišao, on je svoje obećanje izvršio i ukazao se učenicima u 24. poglavlju Lukinog evanđelja, čitamo od 44. retka. Ali ovdje od 13. retka kad čitamo, vidjet ćemo da se dvojici ukazao koji su išli u Emaus, kao stranac im se ukazao. A onda ovdje čitamo u 16. retku, a njihovim očima bi uskraćeno prepoznati ga. Znači, Isus može doći i uskratiti očima da ga ne prepoznamo, učenici. I onda on njima govori što to putem međusobno razgovarate, zašto ste žalosni. Odgovarajući mi jedan od njih, čije ime bijaše Kleofa, reče, zar si ti samo stranac u Jeruzalemu, pa nisi saznao to što se u njemu dogodilo ovih dana? I reče im on, što to? I rekoše mu ono sa Isusom Nazarećaninom i tako dalje. Ovo jako dobro znamo, mislim, šta je dalje bilo. Ali Isus njima što govori? Počevši od Mojsija i svih proroka, protumači im u svim pismima ono što ima o njemu. Približiše se selu kada su išli i on se napravi kao da će ići dalje. No oni ga nagovarahu rekavši, ostani s nama jer je blizu veče i dan je izmakao. I uđe on i ostade s njima i dok bijaše s njima za stolom, uze kruh, blagoslovi, razlomi i dade im ga. I tad im se otvoriše oči i prepoznaše ga, a on iščeznu od njih. I onda čitamo 44. retka, to su one riječi koje sam vam govorio dok sam još bio s vama, da se treba ispuniti sve ono što je u Mojsijevu zakonu i u prorocima i u psalmima napisano o meni. Tada im otvori razum da razumiju pisma. I reče im, tako je zapisano da Krist treba trpjeti i trećega dana uskrsnuti od mrtvih i da će se u njegovo ime propovijedati pokajanje i oproštenje grijeha među svim narodima, počevši od Jeruzalema. Ovdje vidimo kako Isus otvara razum i danas je jako bitno da mi otvorimo svoje srce, da i nama Isus može otvoriti razum, da možemo vidjeti toga nevidljivoga. Marija Magdalena
kad je izlila posudu sa dragocjenim uljem, posvjedočila je upravo tu ljubav. I to je ohrabrenje Isus očekivao od svojih učenika, jer je to bio čin ljubavi od Boga. Tu ljubav nalazimo i u djeci. Kad pitamo djecu da li nas vole, što djeca odgovaraju? Smjelo. Da li mudruju i oklijevaju i odmah odgovaraju? Bračni drugovi su dužni pokazati tu ljubav jedan drugome. Ako smo ispunili obećanje pred Bogom i ako znamo da nas je Bog pozvao, mi ćemo to tako i činiti. Bračni drug koji ne pokazuje ispravno ljubav utječe da razara ili kvari zajednicu. Mi ovdje u crkvi imamo obiteljski odnos, imamo jednog oca, a mi smo svi djeca. Da li možemo u potpunosti iznositi svoje slabosti, svoje propuste, ili smo tu malo pod rezervom? Ja kad sam ovaj svoj problem ispričao doma, naišao sam na jedno razmišljanje, pa kako ti se to može desiti, pa to ti nisi normalan. Ali neki su se osjećali sa mnom svjesni da sam ipak imao problem. Da li mi ovdje imamo takav jedan obiteljski odnos gdje možemo iznijeti jedni drugima sve problem? Da li Bog to traži od nas? Svako djelo ljubavi povećava i jača ljubav i radost u srcu, a samim tim i vezu s Bogom. Mi ovu dimenziju ne možemo postići bez Krista, no s Kristom itekako možemo. Trebamo predati svoje srce, kao što nas je Duh vodio i kroz cijelo ovo jutarnje bogoslužje, u uvodnim stihovima, u pouci, evo sada i u svojoj riječi. Sljedeći duh o kojem bi mogli razmišljati je radost u srcu. Radost koju ništa ne može poljuljati. To je trajna radost koja je duboka i iskrena, a ne povremena, koja je ovisna o materijalnim sredstvima i ovom vidljivom. Božja riječ kaže da nevolje jačaju tu radost, jer su iz savršene radosti i upravo one je jačaju. Jakov govori, evo pročitat ćemo 5. poglavlje, 10. i 12. redak, što nam Jakovljeva poslanica govori o radosti. 5. poglavlje, 10. do 12. redka, kaže: za uzor podnošenja zala i strpljivosti uzmite, braćo moja, proroke koji su govorili u Gospodinovo ime. Evo, blaženima nazivam one koji su ustrajali. Za postojanost i obovu ste čuli i vidjeli ste ishod Gospodinov, da je Gospodin vrlo suosjećajan i milosrdan. U prva dva retka prvog poglavlja kaže: potpunom radošću smatrajte, braćo moja, kada upadnete u razne kušnje, znajući to da kušnje vaše vjere stvaraju strpljivost, postojanost. Je li moguće, kad nas Božja riječ poziva da budemo uvijek radosni, je li moguće biti uvijek radostan? Našem tjelesnom čovjeku, je li moguće biti radostan kad nešto gubimo, kad stradamo? Da li se Job radovao? Da li se Jakov radovao, Izaija i Jeremija, reformatori koji su prolazili kroz nevolje? Da li se mi radujemo? O kakvoj radosti je ovdje riječ? Imamo da mi donosimo rod bratske ljubavi u Ivanovom evanđelju, 15. poglavlje, 8. redak, kaže: bratska ljubav.
u ovome se proslavlja moj otac, da donosimo mnogo ploda, tako ćete biti moji učenici. Upravo ovo zajedništvo između Krista i njegovog naroda treba biti živo, istinsko i trajno, slično zajedništvo koje postoji između oca i sina. Upravo to zajedništvo je rod Duha Svetoga u nama. Božja riječ će nam na jednom mjestu reći, zar ne znate da Krist jest u vama? Sva istinska Božja djeca otkrivat će svijetu ovo zajedništvo sa svojom braćom. Oni u čijem srcu prebiva Krist donosit će rod bratske ljubavi. Oni će shvatiti da su kao članovi Božje obitelji obvezni njegovati i prenositi kršćansku ljubav i kršćansko zajedništvo u duhu, riječima i djelima. Biti Božje dijete, biti član kraljevske obitelji znači mnogo više nego to mi mislimo. Oni koje Bog smatra svojom djecom njegovat će jedni prema drugima Kristovu ljubav. Oni će živjeti i raditi s jednim ciljem, Krista pravilno predstaviti svijetu svojom ljubavlju i jedinstvom. Kako je Isus i kako je njegovao zajedništvo sa svojim ocem? Što nam je potrebno da održavamo to zajedništvo, ako ne molitva? Jako je dobra osobna molitva, ali i zajednička molitva. Mi kao crkva se okupljamo na razgovor s Bogom već više od 9 mjeseci i upućujemo molitve Bogu. Svi oni koji se okupljamo svjedoci smo mnogih uslišenja molitava. Zamolio bih sestru Gordanu, ona je vođa molitvenog, samo da jedno ili dva iskustva nam ispriča i kaže na molitvenom. Pa eto, mi svi koji dolazimo na molitveni, primijetili smo da smo više ujedinjeni u Kristu. Da smo više kristocentrični, jer nam je Krist u fokusu naših misli, našeg razmišljanja, našeg odnosa prema drugim ljudima, prema vjernicima, prema našoj obitelji, prema našoj djeci. Ja moram naglasiti da smo mi samo obični ljudi, ali je velika milost kad nas Duh Sveti u nama samima opomene, da kad zgriješimo, odmah možemo se i pokajati. Mi koji smo tamo znamo da se možemo osloniti jedan na drugoga i da možemo u svakom trenutku računati na pomoć drugoga i sve više i više se iz dana u dan otvaramo jedan prema drugome. A sad ću evo ispričati još jedno iskustvo. Eto, mi bilježimo na ploču ono za što se molimo i zabilježili smo, jer nas je molila sestra Dušanka za nećaka, da je njezin nećak jako bolestan. Doživio je 50. godina, doživio je moždani udar i zahvaljujući aparatima je bio još na životu, liječnici nisu davali nikakove nade. Silazila sam dolje na molitveni i upravo smo se tu srele sestra Dušanka i ja, i ona mi kaže, eto, već se molimo, već je skoro 20 dana kako nema šanse ono da živi, doktori ne daju puno nade. A ja joj kažem, čuj, puno može molitva vjere, Kristova molitva. Evo, mi se i dalje molimo. Nakon 23 dana se nećak probudio iz kome. Na čuđenje liječnika, ali i eto, svih ostalih. I bilo je iznenađujuće to da je odmah progovorio i tako, eto. On je sad izvan životne opasnosti. Smješten je na neurologiji, eto, radi fizikalnu jer je jednostrano nepokretan, ali uz Božju pomoć i uz molitvu ja vjerujem da će on se vratiti kompletno, da će se rehabilitirati.
Eto, ali sve u Božje ruke. Da. Ok, Gordana, hvala ti. Doista imamo jako puno iskustava, nešto, jako puno je toga i zapisano, mnogo toga i nije, ali hvala Bogu na svakoj uslišenoj molitvi i njegovoj volji. Treći rod duha koji možemo davati povezani s Bogom je mir. Cijeli svijet govori o miru i daje ga ljudima na skupovima različitih sadržaja. A savršen mir se može imati ako živimo s Kristom. Tako i rad povezan s Bogom i životom u Kristu, na što nas Isus poziva, da sve ono što činimo, što radimo, da možemo imati mir. Isus, upravo Isus nam daje taj mir. U Ivanu 14. poglavlje, 27. redak, čitamo: Mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem, dajem vam, ali ne kao što svijet daje, neka se ne uznemiruje srce vaše. I onda Isus kaže: kao što je mene ljubio Otac, tako sam i ja ljubio vas. Ostanite u mojoj ljubavi, budete li čuvali moje zapovjedi, ostat ćete u mojoj ljubavi, kao što sam i ja čuvao zapovjedi Oca svojega i ostajem u njegovoj ljubavi. Jako je bitno čuvati zapovjedi koje Bog daje. Isus nam je primjer kako se može u potpunosti i savršeno čuvati Božja zapovjed. Četvrti rod duha je strpljenje. O strpljenju nam Jakov govori u prvom poglavlju, u 4. retku. Kaže: ali neka postojanost vaša bude na djelu savršena, da budete savršeni, postojanost ili strpljivost, da budete savršeni i potpuni bez ikakvog nedostatka. O ovom savršenstvu govorimo u duhu, duhovno savršeni. A tjelesno itekako smo slabi i nesavršeni. I ne radimo puno na tom savršenstvu, nego na duhovnu, pa to duhovno savršenstvo neka se odrazi na tjelesno. Pročitat ćemo u Rimljanima, poslanici, 5. poglavlje, da potkrijepimo ove misli o savršenstvu, o strpljenju, gdje tu nalazimo put za nadu. 5. poglavlje od 3. retka čitamo: i ne samo to, dičimo se mi i u nevoljama, jer znamo da nevolja stvara postojanost. Postojanost, prokušanost, a prokušanost nadu. A nada ne postiđuje, jer je ljubav Božja razlivena u našim srcima po Duhu Svetom koji nam je dan. O, moja nevolja koju sam imao nije toliko velika kakvih nevolja ima. Ali sam u njoj doista osjećao jedan mir i bio sam strpljiv. To je velika promjena koju je u meni Bog učinio družeći se s njim u mislima. Ja vjerujem da i mi itekako možemo biti ohrabreni da je ovo stvarnost koju možemo svi imati. Nevolje mogu doći i veće, ali ako mi imamo strpljenje i ako čekamo, itekako ćemo biti blagoslovljeni. I hvala Bogu da je i radost bila tu prisutna u nevolji i u duhu. Nekome možemo pričati o ovome, ali vam neće vjerovati. O strpljenju još imamo jednu priču. Kad su test radili na mladima u školi, pa su djeci ponudili u razredu, drugom razredu osnovne škole, bio je test, ponudili su jedan kolačić i obećali ako izdrži do kraja nastave da će dobiti dva. I većina je uzela odmah i pojela. A vrlo mali broj je ostavio kolačić i pojeo na kraju. Kasnije su pratili razvoj tih dječaka kroz život i uvidjeli su da su jako uspješni, da je ta strpljivost itekako korisna za ovaj život ovdje. Taj rod duha je itekako blagoslov. Peti rod duha je dobrota. Pravu istinsku dobrotu možemo imati u srcu i pokazati u sitnim detaljima svakodnevnog života, čineći dobro.
No, pošto smo tjelesni, nekad nam nije ugodno ni lako, teško nam je činiti dobro. Ali u pjesmi broj 2 u pjesmarici našoj kaže: Bog nas dobrotom vodi i dobrotom nas spašava od zla. I traži isto od nas da odgovorimo dobrotom, da činimo ono što čujemo od njega. A sve što je dobro dolazi od Boga. Pa kad smo povezani s Bogom čineći dobro, ja vjerujem da i osjetimo tu prisutnost Božju. U drugoj Solunjanima, pošto smo u grijehu, vidjet ćemo da imat ćemo problem u činjenju dobra. Kaže Pavle u drugoj Solunjanima, 3. poglavlje, 13. redak, a vi, braćo, ne posustajte čineći dobro. I u Galačanima ćemo još pročitati što Pavle njima kaže, 6. poglavlju, 9. redak, kaže: U činjenju dobra nemojmo se umoriti, jer ćemo u svoje vrijeme žeti ako ne klonimo. Moj jedan prijatelj itekako ima veliku potrebu i često puta me nazove, ne samo jedan, njih više. Ali nekad nije vam lako ostaviti sve i otići učiniti uslugu. I umorni ste, i kasno je, i zna biti u 12 navečer, ali iziđete u susret, osjećate poziv da je tu Bog koji vas poziva. I poslije toga činjenja osjećate u srcu radost. Vidimo da je Božja prisutnost tu stalna, u činjenju dobra. 6. rod duha je milost. Ako imamo taj rod milosti, sam Bog za sebe kaže da je pun milosti, da je milosrdan i milostiv. Ako mi smo povezani s Bogom, i mi ćemo taj rod imati. Ako imamo milosti, nikad nećemo govoriti o nedostacima drugih, niti ćemo slušati o nedostacima drugih. Milost se uvijek trudi da skrene pažnju na ono što je dobro u drugome. Uvijek smo u uskišenju da vidimo zlo i loše u drugome, a dobro za sebe. Čiji je to duh? Koga mi tu veličamo? Kako se ovome suprotstaviti? Tako što ćemo otići od toga da bi pobjedila milost. Šta kaže ljubav za sebe? Evo u Izlasku ćemo pročitati 34. poglavlje. Ljubav je Bog. Šta kaže Bog? Šta kaže ljubav za sebe? Izlazak 34. poglavlje, 5. i 6. redak. Ispusti se Gospodinu u oblaku i stade ondje s njim i objavi ime Gospodinovo. Ovo je susret sa Mojsijem. I prođe Gospodin pred njim i objavi: Gospodin, Gospodin Bog, milosrdan i milostiv, strpljiv, bogat dobrotom i istinom. Ova zajednica s Bogom, ovaj Božji poziv i ova blizina Božja koju Bog čini s nama, će i nas učiniti, jer je to sila koju mi ne možemo se oduprijeti. Jača je od nas. Samo otvorimo srce, kako nam je u početku ova pjesma govorila. I pročitat ćemo 1. dio 7. retka, koji čuva milosrđe za 1000, oprašta opačinu i prijestup i grijeh. Vidimo ovdje da Bog doista je spreman oprostiti. I mi povezani s njim ćemo isto to biti spremni. Bog želi da njegova dobra idu ispred čovjeka. U psalmu 86. 15. redak Psalam 86. 15. redak
kaže, ali ti si, o gospodine, Bog prepun sućuti i dobrostiv, dugo si strpljiv i obiluješ milosrđem i istinom. Psalmist je znao da je Bog uvijek ispred čovjeka. I znao je da je Bog dobrostiv i da obiluje sućuti i milosrđem i istinom. Svako skretanje čovjeka sa nevidljivog na vidljivo je put u idolopoklonstvo. Jako bitno je kada razmišljamo i kad hranimo našu dušu da naše misli fokusiramo upravo na nevidljivog Boga. Sedmi rod duha je vjernost. Isus nas poziva na vjernost. Ovo nije pitanje da li si vjernik ove ili one crkve, nego pitanje jesi li vjeran riječi Božjoj. Neovisno kojoj crkvi, denominaciji ili ustanovi pripadaš. U Hebrejima 11. poglavlje, prvom rijetku, kaže, a vjera je jamstvo onoga čemu se nadamo, stvarnost onoga čemu se nadamo, dokaz onoga što se ne vidi. Kako u praksi ovo primijeniti? Na jednom mjestu riječ Božja kaže da bez vjere je nemoguće živjeti. Dotakli smo u pouci da danas, ako hoćemo neki posao uraditi u svijetu, moramo napraviti ugovor. Zašto? Nema vjere. I onda se ograđujemo ugovore koje se krše ili bilo šta radi ili se poštuju. Kako ovu vjeru i ovaj rijedak primijeniti u praksu? Kaže, vjera je jamstvo, stvarnost, temelj, podloga, srž, bit, zbilja. To je nešto što boravi među nama. Ja primjer planiram posao, evo što sam ovaj posao planirao, unaprijed nekoliko vremena planiramo uraditi i upustimo se u posao i odemo. Pa mi vjerujemo da ćemo to napraviti i da ćemo se vratiti. Pa mi vjerom idemo. Ali to što ćemo imati nevolje i probleme, to ne predviđamo. Ali ako su i predviđene, spremni smo se suočiti s njima. I hvala Bogu, ja govorim ponovo na ovo svoje iskustvo koje sam imao sa ovim gorivom, nisam ni znao što će me snaći. A da li mi znamo što će se sutra desiti? Božja riječ će nam reći, tvoje je ovo sad, niti ono juče, niti ono sutra. I samim tim već nam je olakšala i poslove ovog svijeta. Vjerom i nadom ćemo uraditi ono što planiramo uz Božju volju. Osmi rod duha je blagost i krotkost. Je li nam potrebna blagost i krotkost? To čitamo u Matejevom evanđelju, misli zgore blagoslovno u petom poglavlju, kaže peti redak. Blagoslovljeni su krotki, jer će oni baštiniti zemlju. Krotkost i blagost nije osobina koja je baš prihvaćena u svijetu, a znamo da je itekako potrebna. Krotkost, blagost ili bliskost, možemo je i tako prevesti. Dok svijet traži podjele i distance, da bi nas Bog zaštitio, on traži bliskost, zajednicu sa njim i jedan s drugim.
I upravo Isus je pokazao tu zajednicu i poziva nas da se učimo od njega, jer je on ponizna i krotka srca. Preispitajmo sami sebe, kakva su naša srca. Upravo sa rodom krotkosti možemo ostvariti bliskost sa Ocem. Bez ovog roda nema bliskosti s Ocem ni jedan s drugim. Suzdržljivost, deveti rod duha, jako je bitno prepoznati gdje nas suzdržljivost može odvesti. Može nas odvesti da vladamo sami sa sobom, ako smo suzdržljivi. Može nas odvesti da imamo kontrolu nad sobom. Da li nam se desi nekada da jednostavno nešto uradimo, a nismo htjeli, a uradili smo. U nama se krije sila osobnosti koju nam je dao Tvorac. To je ta individualnost i jedinstvenost, snaga volje u vladanju nad sobom. A što je volja? Volja je moć odlučivanja, rasuđivanja, življenja i izvršavanja. Kaže Pavle, htjeti dobro nalazim, ali ne i činiti. Taj rod činiti dobro možemo postići samo u zajednici s Bogom. I upravo Bog u nama i proizvodi htjeti i djelovati. Bog daje snagu da pobjedimo svako iskušenje koje nam se javi. Božjem utjecaju je izložen cijeli svijet. I Bog sam izljeva svoj svijeti duh na cijeli svijet. Mi to trebamo prepoznati i koristiti te nebeske sile. Zato je potrebna stalna veza s Bogom. Ne možemo sjeći granu i ponovo je vraćati. Da se primi. Ići Bogu pa otići. Posvetiti mu se pa se udaljiti. Da li to stalno činimo? Ili je potrebna jedna stalna veza, neprekidna? U Jakovu 4. poglavlju u 8. rijetku čitamo: približite se Bogu i On će se približiti vama. Očistite svoje ruke grešnici i pročistite svoja srca neodlučni. Po rodovima poznajemo zajednicu. Po rodovima su u djelima apostolskim drugi nazvali zajednicu, crkvu prvu, kršćanima, jer su prepoznali upravo rodove koje je ta zajednica davala. Svijet traži da se deklariramo, popis stanovništva, da kažemo koje smo vjeroispovijesti, kao pojedinci. Kad bi trebali iznijeti koje smo vjeroispovijesti kao zajednica, kao obitelj, što bi rekli? Pa dođite i vidite. Pa vi recite tko smo. Zar ne? U Ivanovom evanđelju čitamo u 15. poglavlju što će biti sa onima koji nemaju roda, a što s onima koji ga imaju malo. Budete li čuvali moje zapovjedi, ostat ćete u mojoj ljubavi kao što sam ja čuvao zapovjedi oca svojega i ostajem u njegovoj ljubavi. To sam vam govorio da moja radost ostane u vama i da radost vaša bude potpuna. Upravo to nam govori oni koji imaju rod, bit će u zajednici s Kristom,
a oni koji nemaju neće biti. Najveća radost koja me se dojmila ovdje na molitvenim sastancima u knjizi Veliki sukob je upravo ta radost, radost susreta Adama i Isusa. Čitat ću na 478. strani, u originalu 648. strana. Nakon izgona iz Edena, Adamov je život na zemlji bio ispunjen jadom. Svaki uveli list, svaka prinesena žrtva, svako nesavršenstvo na licu prelijepe prirode, svaka mrlja na čovjekovoj čistoći, sve je to bio svježi podsjetnik na njegov grijeh. Strašna je bila bol kajanja kada je vidio umnožavanje bezakonja, te kada je kao odgovor na svoje opomene dobivao samo predbacivanje da je on prouzročio grijeh. Strpljivo mi je poniznošću podnosio gotovo 1000 godina plaću za prijestup. Iskreno se pokajao zbog svog grijeha i pouzdao se u zasluge Spasitelja. Umro je nadajući se uskrsnuće. Božji sin otkupio je čovjekov neuspjeh i pad, te Adam sada, zahvaljujući dijelu pomirenja, ponovo stječe prvu vlast. Ponesen radošću, Adam promatra stabla u kojima je nekad uživao, drveće s kojeg je u danima svoje nedušnosti i radosti brao voće, gleda loze koje su njegovale njegove vlastite ruke, cvijeće za koje se nekada s ljubavlju brinuo. Njegov um shvaća stvarnost prizora. Razumije da je to doista obnovljeni Eden. Daleko ljepši nego kad ga je morao napustiti. Spasitelj ga vodi do stabla života. Ubire prekrasan plod i nudi mu ga da ga kuša. Adam gleda oko sebe i vidi mnoštvo spašene obitelji kako stoje u Božjem raju. Tada polaže svoju sjajnu krunu pred Isusove noge i bacivši se na njegove grudi grli otkupitelja. Uzima u ruke zlatnu harfu i nebeskim svodom odjekuje pobjednička pjesma. Dostojno, dostojno je janje koje je zaklano i opet živi. Adamova obitelj prihvaća pjesmu i stavlja svoje krune pred Spasiteljeve noge, klanjajući se pred njim u obožavanju. Ivan vidi u otkrivenju ovo veliko mnoštvo. Ovaj prekrasni prizor, draga braćo i sestre, sve nas čeka ako ustrajemo u vjeri. Neka nam Bog pomogne da ovo bude naš dio. Amen. Pomolimo se. Oče naš nebeski, zahvaljujemo ti na svakoj tvojoj riječi koju si nam dao u našem gospodinu Isusu Kristu. Hvala ti što nas pozivaš da spoznamo tebe, jedinog pravog Boga i onoga koga si poslao, Isusa Krista. Oče naš, velika je tvoja ljubav, nama nedokučiva. Kad je bila spremna dati jedinoga sina za nas, grešnike. Hvala ti što si nas pozvao i što nas želiš vratiti u vječni život, u svoje kraljevstvo. Mi te za njega molimo, da nam oprostiš svaki naš prijestup i svaku našu neposlušnost tebi, tvojoj riječi, i da nas svojom sigurnom rukom vodiš po svojoj volji, u Isusovom imenu. Amen.